Dobro večer i hvala na pozivu. Imam ja više ideja, međutim, ovih dana svi govore o chat GPT i o budućnosti, vjerojatno su i gledatelji i slušatelji čuli da prema svim predviđanjima kultura i znanost su dva područja koja sasvim sigurno očekuje veliki, recimo tako, procvat, odnosno velika će biti težina na ta dva područja upravo zbog GTP i sada ta kultura koja je već godinama, da ne kažem desetljećima u toj našoj zemlji Hrvatskoj, zaista neželjeno dijete, umjesto da bude izvor i razvoja i svega tako dalje, da ne duljim, ta kultura je zaista na dnu, a u budućnosti, budući da se zbog svih tih napredaka tehnologije očekuje snažni porast nečega što se zove ekonomika emocija, samim time kultura izbija tu na prvo mjesto kao nešto što je nužna potreba početi razmišljati o razvoju i o unapređenju postojećeg stanja koja je katastrofalno u kazalištu pogotovo. Pa je današnja moja tema upravo vezano za tu budućnost koja će zahtijevati promjene na različitim područjima, ali ja ću se danas fokusirati na jednu moju ideju o kojoj sanjam već jako dugo vremena i koja je u ovom cijelom kontekstu, čini mi se, jako bitna, ali samo jedna od. Dakle, svi kad odlaze u kazalište vide na pozornici kostime, vide scenografiju, vide rekvizite, ali rijetki se zapitaju gdje se sve to skupa proizvodi, gdje se sve to skupa radi, kako se uopće dolazi do toga. Moram reći sada analizu početnog stanja koja vam je vrlo zabrinjavajuća. Naime, u Hrvatskoj ima preko 200 kazališta, od čega je 30-ak javnih kazališta, sve ostalo su privatna kazališta, a samo veće javne kuće imaju svoje radionice. Dakle, javni sektor, poneke organizacije imaju svoje radionice koje su ili skučene, ili se ne mogu širiti, ili imaju takav nedostatak kadrova koji bi se školovali da se unaprijedi ta djelatnost, da je već zabrinjavajuće, pa imamo slučajeva da ogromna kazališta naručuju kostime iz nekog drugog grada. Dakle, već sad imamo situaciju da je sve skupa neodrživo, a pritom cijela neovisna scena naručuje od tih prenatrpanih radionica javnog sektora i za sebe. I tu se proširilo jedno ogromno sivo tržište, ali to su sve stvari neke normalne u Hrvatskoj da se radi na sivo, da ne kažem na crno, pa nije to glavni razlog mog ovog današnjeg izlaganja. Evo moje opasne ideje. Moja opasna ideja već 30 godina je da se na jednom mjestu, budući da je Hrvatska nevelika zemlja, koji može stvarno do nekih granica i većih gradova preći na rezervi, da se oformi jedno mjesto na kojem će biti središnje radionice kostima, scenografije i rekvizite koje će biti profesionalne, koje će producirati kostime, scenografiju, rekvizite i sve ono što je potrebno za scenu, za sva kazališta u Hrvatskoj, da kako ne na crno nego na bijelo, koje će voditi vrhunski stručnjaci koji su sada porazbacani po manjim organizacijama, koji će osim toga što će proizvoditi sve to skupa imati najbolji odabir mogući materijala. Ja se sjećam kad sam bila mlada glumica, trebala umjetna krv, onda je Relja Bašić iz Pariza, iz Diora nabavlja, došla krv pa je bila mu presvijetla, pa daj tamniju krv. To su sitnice neke koje u kazalištu živo znači. Dakle, koji će imati sve moguće resurse potrebne za bilo koji dio i bilo koje razdoblje u kazalištu. Nadalje, ono što je veliki problem hrvatskog kazališta već duže vrijeme, to je nedostatak majstora koji su nekad bili za izradu cipela, za izradu kostima, muških, ženskih. To su zaista bile vlasulja. To su bili stručnjaci koji su onda s koljena na koljeno, rekli bismo, prenosili svoja znanja, ali sustavne edukacije nije bilo. Dakle, tako jedno mjesto koje bi
centraliziralo se u svrhu izvrsnosti prije svega, imalo bi s vremena na vrijeme također i edukaciju, odnosno da se sva ta znanja koja su sada raštrkana i koja se sve više gube kao i svim područjima, jednostavno da se napravi najbolja moguća edukacija za te poslove gdje svaki dan čitam na Facebooku umro je ovaj naš slavni majstor, umro je onaj, a ko će ga naslijediti? Šegrti uvijek postaju kalfe postaju majstori, ali tako da ih uče najbolji. Prema tome, jedno sustavno obrazovanje tih kadrova nam je nužno jer se već primjećuje gubitak kvalitete. Ukratko, kada bi se napravila jedno takvo mjesto na kojem bi se okupili vrhunski stručnjaci i koji bi imali vrhunske materijale, a usto eventualno da se i oformi i fundus koji bi onda uzimajući neke stvari, neke prepravke radio i pojeftinio cjelokupno proizvodno bi se do izvrsnosti, a također bismo spojili edukaciju sa umjetnošću, odnosno podizali bismo novi kapacitete. U budućnosti, kada sve to skupa profunkcionira, da kako da se možemo širiti na regiju, jer cjelokupni taj naš sustav XU nije prošao tranziciju kao što i ni mi nismo prošli. Nažalost, što sada ovaj 8-martovski zakon o kazalištu je samo još dodatno zabio čava u taj lijes sustava. Dakle, mogli bismo i širiti se na regiju. To bi donijelo i do novih radnih mjesta u produkciji, menadžmentu, u kulturi, jer sve to skupa trebalo bi kvalitetno koordinirati, da kako uz nove tehnologije, uz sve one dobrobiti, ne samo loše strane koje nam taj novi sustav donosi. Prema tome, to make the long story short, moja opasna ideja je napraviti središnje radionice za kazališnu proizvodnju scenografija, kostima, rekvizita u kojoj bi se došlo bi do izvrsnosti, radilo bi se najbolje moguće sa najboljim mogućim majstorima, pritom bi se održavale i edukacija, dakle dugoročno održivost cjelokupnog sustava kvalitete sa cjelokupne produkcije, a tu bi se mogle i dodatne stvari napraviti, a samim time bi se ukinulo i ono što danas zovemo crno-sivo tržište, gdje porezni obveznici nisu ni svjesni da kada plaćaju neke majstore u javnom kazalištu, da ti isti majstori onda za neovisnu scenu u fušu rade sve te iste stvari, a da se još iz drugog izvora, odnosno da se i materijali čak koje je porezni obveznik platio za javno kazalište, onda preprodaju ni krivoj ni dužnoj neovisnoj sceni koja to mora kupiti jer jednostavno nema izbora. Ukratko, benefiti na više razina i dobar posao u svrhu razvoja nečega što će biti budućnost, a to je ekonomika emocija, a kazalište je bez sumnje mjesto koje je to, koje jača srce i koji nudi razvoj srca koje je budućnost. Eto, ukratko i hvala što ste me pozvali.